sastanak je bio vezan uz dodatka sporazumu dodatka plaćanja i obrazovanja. Na prvom sastanku raspravljali smo o dodatku temeljnom kolektivnom ugovoru, 5 sindikata javne službe, ukupno okupljeno više od 55% svih članova koji rade u javnim službama, prihvatila je ponudu Vlade Republike Hrvatske o sklapanju dodatka na temeljnom kolektivnom ugovoru. U tim pregovorima mi smo uspjeli otkloniti još jednu zapreku koja je smetala jedan dio naših članova na način da će sigurno regres biti isplaćen u novcu. Znači u ovom trenutku, pošto kao kartica nije sredstvo koje se može toliko brzo pripremiti, Vlada se obvezala da će regres završeno biti isplaćen u novcu, tako da smo evo uspjeli i to na kraju ispregovarati. Ovo su 5 sindikata, koje su 3 obrazovna sindikata koje su smatrano među najjačim sindikatima u Republici Hrvatskoj, koji su se spremni, bili spremni i znali dobro pošteno izboriti za svoja prava. Jednako tako smo odgovorili prema našim članovima, prema svima sustavima, da zadržimo naša prava i to u ovom trenutku, a naročito da naša prava budu čvršća i jasnija i sa boljom osnovom za pregovore eventualne u rujnu ove godine, kada neko predviđa da će biti većeg gospodarskog pada i da će pregovore biti puno teži. Pregovore sa jasnim dodatkom temeljnog kolektivnog ugovora sa argumentiranim otpadom da kolektivni ugovor vrijedi sva prava u njima, da svi granski kolektivni ugovori naši vrijede, sigurno mi imamo jaču startnu osnovu za pregovore, upravo zato smo mi tako ugovor vodili, zapravo naši članovi su nas podržali da donesemo. Znači tako prenosku mi smo preuzeli i naši članovi odgovornost. Jedino što čega su u ovom trenutku zaposleni u javnim službama odrekli, zapravo i naši članovi prihvatili, to je da nema povećanja osnovice u ovom trenutku kada u cijeloj zemlji plaće padaju svima i da je, mislim da je to fair, korektno i jedan znak solidarnosti prema svim zaposlenima u Republici Hrvatskoj. Nama neće plaće, znači neće osnovice za javne službe rasti 2% u lipnju, znači u srpnju za lipanj i u studenu za listopad, ali će osnovica rasti 2021. godine, onako kako smo dogovorili, onoj visini kako je minuto dogovoreno u kolektivnom ugovoru. I sigurno ću podržati svaku ideju Vlade da one koji su bili, kako se kaže, na prvoj crti, dodatnim bonusima nagrade, mislim da su to ti ljudi zaslužili. Ovdje se radi o osnovici i pravima svih zaposlenih u javnim službama i tu trebamo biti svi izjednačeni. I izrazio ikakvo negodovanje sa time da se ljudi koji su bili najizloženiji u trenutku da se nagradio. I to mislim i na one i trgovce i sve one koji su bili stalno izloženi u mogućnosti na zaposlenih. Evo, toliko od mene, to sad hvala.